Ova su poglavlja zbirka Mormonovih učenja. Poglavlje 9 je pismo koje je Mormon napisao kada su Nefici gubili u ratu. Opisao je veliku opačinu među Neficima, zbog čega ih je Bog prestao podržavati. Poglavlje 8 je pismo koje je Mormon napisao Moroniju o krštenju dojenčadi. Kada su se ljudi počeli svađati oko toga, Mormon se molio i primio objavu da ne bi trebali krstiti malu djecu, jer se mala djeca nemaju potrebu pokajati. Mala djeca već su spašena Kristovom milošću. Poglavlje 7 je govor koji je Mormon održao svim kršćanima. Mormon ih je pozvao da koriste svoju savjest, svjetlo Kristovo, kako bi težili stvarima koje ih navode da čine dobro i vjeruju u Krista. Pozvao je svoje slušatelje da imaju vjeru u Isusa, što će ih navesti na pokajanje i sudjelovanje u spasonosnim uredbama. Mormon je također podučio da vjera vodi nadi i dobrohotnosti. Rekao je: nemate li ljubavi, ništa ste, jer ljubav nikad ne prestaje. Prionite dakle uz ljubav koja je od svega najveća, jer sve ima prestati. No ljubav je čista Kristova ljubav, a ona traje do vijeka. I tko se god nađe da je njome obuzet u posljednji dan, bit će dobro s njime.